Federacija BiH dobila je 4 mjeseca nakon izbora nove čelnike. Predsjednik federacije postao je Marinko Čavara iz HDZ-a BiH. Sada više nema zapreka da se već ovaj tjedan završi i imenovanje izvršne vlasti na razini cijele države. Mislim da se trebamo baviti sadašnjošću i budućnosti, rješavati teške probleme s kojima su suočeni svi građani Federacije Bosne i Hercegovine. Svi žele više posla, više normalnog života, a ne nekih prizivanja bilo kakvih scena iz prošlog rata ili izazivanja novih sukoba.